Po mišljenju mnogih, danas je jedan od najmoćnijih sudaca. Od čije rečenice? Krivi. Krivi su. Strepe svi koji stanu pred njega. On u svojoj sudnici želi red, želi poštovanje suda, želi poštovanje sebe kao suca. Apsolutno je on glavni na raspravi. Kad bi ga vidio na cesti čovjeka, da ne znaš ko je, prije bi rekao vidiš jednog mangupa, a tek onda suca. Zbog načina suđenja nekoliko puta bio je pod policijskom zaštitom. Ima strah? Ne. Ja znam svaki korak vaš koji je bio u prvoj presudi, kud ste išli, s kim ste razgovarali, zašto ste razgovarali. Ovo što ste napravili je kad ja te tuži, kad ja te sudi. Ovako mu je javno na izricanju presude prijetio Hrvoje Petrač, zbog čega je bio pod pratnjom. Nije mi bilo ugodno, o tome se razmišlja, čovjek to nosi sa sobom. Javnost je postao najpoznatiji upravo nakon tog suđenja. Hrvoja Petrača osudio je dvaput, jednom u odsutnosti. Po meni je osobno gospodin Turudić prosječan sudac koji se ni po čemu ne odvaja i ne iskače čitav niza hrvatskih sudaca. Damir Polančec bio je prvi koji ga je javno prozvao da je po političkom diktatu donio presudu. I to nakon što ga je osudio na 15 mjeseci zatvora. Ona je donijeta ranije i na drugom mjestu. Medija sam čuo da su se sastali premijerka i optuženi Polančec. Baš me briga što su razgovarali i da li su razgovarali o tome. Vrlo često svojim javnim, neprimjerenim nastupima, pa čak i u predmetima u kojima sudjeluje kao sudac ili predsjednik vijeća, voli istupati, komentirati. Ja nisam komentirao sudski postupak u tijeku, nego sam komentirao objede na vlastite račun. Na mene ne kao sudca, nego naprosto na mene kao osobu. Ulica može imati osjećaj, emocije, ali ulica ne sudi. Sud sudi. Taj sudac koji je pod utjecajem ulice, onda je bolje da nije sudac. Kuloarske priče da njegove presude imaju političku pozadinu više ne želi komentirati. Neću. Da, onda ćete reći kad sam dao izjavu da se čudite što sam dao izjavu. Po mnogima kontroverzan zbog ljudi s kojima se druži, Turudić je na udaru javnosti bio i zbog proslave rođendana, na kojemu su mu bili Zdravko Mamić, ali i Zoran Gobac, predloženi svjedok u aferi Fimi Media. To što je netko svjedok u postupku kojem ja ne sudim nije moj problem, ni u jednom trenutku nisam se ogriješio kodeks sudačke etike. Svi smo mi ljudi koji imaju svoju životnu povijest, tako ni ja nisam počeo živjeti od trenutka kada sam počeo suditi, posebno u velikim predmetima. Moj život je duži, traje već 50 godina. Ivan Turudić pravo je diplomirao u Zagrebu, potom otišao na bojište. Nakon 500 dana vratio se i rovove zamijenio sudskim uredom u Virovitici. Prvo kao sudac, pa predsjednik suda. Tada je upoznao Miroslava Šeparovića, tadašnjeg ministra pravosuđa, dugogodišnjeg odvjetnika, danas suca Ustavnog suda. Ja sam njega predložio vladi za imenovanje i vlada ga je imenovala. Međutim, odmah nakon toga ja sam otišao na novu dužnost u HIS, zapravo nismo ni radili zajedno. Turudić je bio pomoćnik još trojici ministara pravosuđa. Upravo zbog tog izleta u politiku, mnogi ga i danas nazivaju produženom rukom politike s nadimkom HDZ-ov dečko. Sam gospodin Turudić, barem na početku svoje karijere, je znao, istupajući u javnim medijima, ustvrditi da je svoju, barem početnu sudačku karijeru imao zahvaliti kako lokalnom HDZ-u na čelu sa generalom Dečkom u Virovitici, tako i njegov prelazak u Zagreb. Sve što je, do čega je došao, došao je zahvaljujući prvenstveno svom radu. Ivan Turudić rodio se u skromnoj radničkoj obitelji s majkom i tri starije sestre. Cijelu mladost proveo na nogometnom terenu, sportu u kojeg se zaljubio od malih nogu. Priča nam to i njegov prijatelj iz Virovitice, Jasmin Koumičević, danas poznati naftni stručnjak koji također živi u Zagrebu. On bi cijeli dan radio u polju na duhanu, pa bi onaka poslije svega tog dolazio na trening igro, to su ono uvijek komentirali kako je, ima volju i tako dalje. Kažem, odličan, šteta da nije postao nogometaš. U posljednje vrijeme bio je u najvažnijoj ulozi do sad, kao sudac bivšeg premijera, najviše rangirane osobe u politici. Osuđen na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju 10 godina. Izricanjem presude Ivi Sanaderu mnogi su se iznenadili zbog Turudićevog osebujnog, za neke i neprimjerenog načina vođenja sudskog postupka. Pa se optuženom Ivi Sanaderu, a u namjeri pribavljanja... Turudić je takav cijeli život. Samo mi nismo imali nikad mogućnost gledati ga na kamerama. Jer prvi je to bio put da je sud omogućio izravni televizijski prijenos jednog suđenja. Bivši predsjednik Vrhovnog suda, danas odvjetnik Krunislav Olujić, smatra da Turudić svojim suđenjem ostavlja loš dojam. Vrlo često je sklon korištenju svojih provincijalizama i lokalizama vašarskog tipa, vjerojatno s područja s kojeg je potekao,
da li će i da će. Kad bi vam vijeće dalo da se tako ponašate, onda bi ova rasprava bila jedna pijaca. On je takav kakav je, dakle, vrlo arogantan, vrlo strastven u tim pristupima, međutim, vrlo je pravedan. Ana Rajić-Knežević već godinama prati suđenja. Ne sjeća se prvog susreta s njim, ali njegove rasprave opisuju živopisnim. Njim se nikad ne zna. On može biti najdivniji čovjek na svijetu, prijatelj, simpatičan, popit s njim vrlo ugodnu kavu i porazgovarat, ali jednostavno ima dana kad ga je bolje zaobići. Prekidam vas, nećemo dozvoliti da stvari idu u takvom pravcu. Izvan sudnice ležeran. Ivana. U sudnici gazda. A vi baš morate te naučiti nositi. Ja sam operaciju oka. Volim obranu, nemojte se smijuljiti. Promotram vas, vidio sam vas. Da voli dozirati, voli docirati, voli posebice okrivljenicima držati lekcije. S druge pak strane, čini mi se da je stručno insuficijentan. U njegovoj sudnici pravila su jasna. Nema telefoniranja, slanja poruka, žvakanja, grickanja bombona, drijemanja, kašnjenja. Sve to njega dekoncentrira. Jednoj ekipi rekao je čak da će im opremu izbaciti kroz prozor. A mene jutros izbacio iz sudnice. Možda sam sama tome kriva, ali takvo mu je bilo jutro. S kolegama sucima, ali i odvjetnicima i dalje igra nogomet svakog ponedjeljka. Ja ću reći da sam ja bolji, on će sigurno tvrditi da on bolji, ali mislim da sam ja bolji. On se naljuti prije nego je došlo do incidenta, prema tome je takav tip. Ali to mi paše. Odljuti se isto vrlo brzo. Njih se ne može razgovarati o predmetu izvan. Može se nešto površno i općenito, ono što se zna u medijima, ali s njim ne može se zloupotrebljavati prijateljstvo razgovarajući s njim o predmetu, jer tog prijateljstva više ne bi bilo. U riječ ne smijete upadati. Dakle, nije prvi put da ste mi upali u riječ i zbog toga je ovaj relativno povišen ton. Je li me umetate? Jeste shvatili to sad? Neko će reći da je on mangup, da je traži svojih 5 minuta slave, jer presuditi bivšem premijeru i nepravomoćno, ipak će negdje ostati neka reckica za 10-15 godina. Kritike kolega, ali i odvjetnika bilo i na novi zakon o kaznenom postupku, u čijoj radnoj skupini je bio. I dok se mnogi pitaju kako baš on dobiva sve najzvučnije predmete, on odgovara da je uskočkih sudaca malo i da su sve to zlonamjerne konstrukcije. Suđenje Sanaderu nije htio prepustiti nikome drugome, iako je postao predsjednik suda. Kada se zna da je upravo taj isti Sanader pokušao utjecati na ministra pravosuđa, odnosno tadašnju ministricu, da ga imenuje za predsjednika županijskog suda u Zagrebu. Tuđi uspjeh je nešto što ljude iritira, posebno ako ja nisam uspješan. Vrlo vjerojatno su ga svi u subotu ne dopitali za rukav što ćeš biti. To je povijesno suđenje jer sudiš bivšem premijeru. Proglašteni ste krivim da ste počinili oba kaznena djela koja su vam optužnicu stavlja na teret. Naravno da mu je bilo teško i teško je donijeti presudu kad već imate unaprijed presudu javnosti. Javnost utječe na to suđenje. Potpuno je nemoguće da se vi isključite iz javnosti. Čovjek kojeg nije lako uplašiti bio je svjestan jednog. Što god da je presudio u slučaju Ive Sanadera, bio bi na udaru kritika.